Kulminacija je srpskih posezanja za hrvatskom književnom i jezičnom baštinom došla u vidu raznih deklaracija i izjava u 21. stoljeću koje su potpisale mnogobrojne srbističke katedre iz Srbije, Republike Srpske u Bosni i Hercegovini, kao i neke katedre iz Crne Gore, lingvisti, književni povjesničari i drugi uglednici srpske nacionalne kulture, a napose nakon 2021 kada izrijekom pokušavaju prisvojiti svu hrvatsku pisanu, a u mjeri kojoj je to uopće moguće, i govornu baštinu na štokavštini, a prešutno i velik dio hrvatske baštine na hrvatskoj recenziji starotskveno Argumentacija je tih deklaracija i izjava iznimno niske razine, prepuna krivotvorina, istrgnutih citata, tlapnih, poluistina i običnih laži i izmišljotina koje su se ukorijenile u posljednja dva stoljeća u srpskoj kulturi, i to ne samo marginalno. Hrvatski su filolozi od kasnog 19. stoljeća napisali povijesti vlastite nacionalne književnosti koje su orisale opseg i doseg hrvatske književnosti, Đuro Šurmin, povijest književnosti Hrvatske i Srpske, 1898. Milorad Medini, povijest hrvatske književnosti u Dalmaciji i Dubrovniku, 1902. Branko Drexler Vodnik, povijest hrvatske književnosti 1. 1913. a koje su kasnije potpuno obrađena u književno povijesnim sintezama Mihovila Kombola, Ive Frangeša, Dubravka Jelčića, Slobodana Prosperova Novaka i drugih. Nakon raspada Jugoslavije 1991. pa čak i nekoliko godina prije, dominantan dio srpske kulturne, jezične i književne elite postao je glasniji i aktivniji u tim nastojanjima, najprije objedljivanjem hrvatskih dubrovačkih autora, kao i hrvatskih autora s područja Boke Kotorske, kao navodno, srpskih, u izdanju, Matice Srpske i pompozno nazvanoj ediciji desetvekova srpske književnosti. Sva se ta posezanja i kulturne krađe daju lako pobiti. Prvo, Dubrovačka je regionalna književnost pisana jezikom koji je mješavina štokavskog i čakavskog u 16. stoljeću, a dalje na zapadnoštokavskom stiliziranom dijalektu koji je hrvatski, a ne srpsko-crnogorski. Drugo, hrvatske su institucije i pojedinci, od Gaja do Jagića, Pavića, Rešetara, Budmanija, Hama, bili ti koji su priredili kanonska izdanja dubrovačkih autora na svim poljima pisane kulture, dok srpski filolozi nisu u tom sudjelovali. Marin Držić, na primjer, prvi je put u Srbiji izveden 1946. u izvedbi Hrvatskog narodnog kazališta i Subotice. Treće, pravoslavna ili istočno-kršćanska pisana kultura kao srpska ne može u svom pisanom korpusu posjedovati eminentno katoličke i protestantske stilske formacije poput renesanse i baroka. Četvrto, sami dubrovački autori, od 1400. do 1800. nikada i nijedan put nisu nazvali svoj jezik srpskim, niti su se situirali u srpski književni krug, doćim svoj južnoslavenski jezik zovu hrvatskim, slovinskim ili imenom, što za njih znači jedno te isto, vidjeti tekst Radoslava Katičića. Slovinski i hrvatski kao zamjenjivi nazivi za jezik hrvatske književnosti, časopis jezik, 1988. Također, Mario je u tekstu u Vijencu iz 2013. pokazao kako su srpska posezanja povijesno i kulturno neutemeljena, dočim je Hrvatsko ime u starijoj hrvatskoj književnosti sustavno nabrojao i obradio još 1895. anonimni publicist pseudonima Ante Splitu u brošuri naziva Hrvatski naslov u našoj starijoj književnosti, koja je u cijelosti dostupna na situsu Google Books. Dubrovački su autori i pisci poistovjećivali pojmove hrvatski, slovinski i ilirski, što se može vidjeti iz Mikarina Ričnika iz 1649. te Stulijeva iz 1810. dok su pojam, srpski, samo spomenuli, ako su ga uopće spomenuli, ne povezujući ga nikad s pojmovima, irirski ili slovinski. Pito, sve svjetske enciklopedije, na engleskom, danskom, češkom, ruskom, njemačkom, francuskom, mađarskom, švedskom, pozicioniraju Dubrovačku književnost u Hrvatsku, i jedino Hrvatsku, dok je srpska književnost prikazana kao i u hrvatskim književnim povijestima, bez ikakvih mediteranskih i srednjoeuropskih udjela i stilskih formacija. Stoga ta velikosrpska posezanja i kulturne krađe valja javno argumentirano raskrinkati pred cijelim svijetom, te politički i društveno sankcionirati.